Zanimljivo, loptica je okrugla pa ćemo vidjeti koji plasman ćemo dobiti. Bilo je vrlo atraktivno i dobra konkurencija je bila. Ne, sljedeće godine vodimo žensku. Skužili smo da puno bolje prolazi kad su ženske s nama. Istina. U svakom pogledu. U svakom pogledu. I evo sada 2016. 7. po redu Picigin Fest. Ove godine smo imali sve skupa 10 ekipa. Uvijek nam dođe ekipa iz Rijeke, iz Malinske, pogotovo, a Baščani su naravno najbrojniji. Dobro je bilo kao i uvijek, nadamo se da će pobijediti najbolji, da će suci donijeti pravilnu odluku. I šta da kažem, da se zahvalim sponzorima, pogotovo Ski Liftu, Forci, Beach Baru Plaza, Moto Nautici, Pralu i svima ostalima koji smo mogli, pogotovo općini Baška. I nadamo se da se vidimo do godine još većem broju.